Domovinski pokret je bio suzdržan, kako je predsjednik Penava to i objasnio, iz jednog prostog razloga. Ne možemo biti protiv da se ne postavi ministar za tisuće ljudi koji čekaju u kontejneru više od godinu dana i čekaju da im se počinje napraviti, da im se napravi kuća. Tu skupljati jeftine političke bodove. Bili suzdržani, bili protiv ili ne bili na glasanju, isto vam je. Trgovačka koalicija 77 ruku ima, to ste vidjeli juče. Znači, HDZ i SDSS imaju 77 ruku i manjinci ostali. Prema tome, bili smo suzdržani zbog onih ljudi koji čekaju na obnovu. Ako bude opoziv vlade, a ako bude se inicirala oporbene stranke, Domovinski pokret je prvi za smjenjivanje cijele vlade na čelu s Andrejom Plenkovićem, jer su nesposobni, korumpirani, to vidimo iz ovih istraga ministara koji se vode od potpredsjednika vlade, od ministra graditeljstva i... Niste bili suzdržani zbog vlade. Samo za kraj ovog suzdržanih glasova, znači to može da se malo približavate programom HDZ-u? Nikome se mi ne približavamo. Rekao sam otvoreno, direktno i jasno. Ovo je vlada korumpirana. Prvi smo za smjenu kompletne vlade, ne bojimo se prijevremenih izbora, ali skupljati jeftine političke poene, što ćete biti protiv jednog ministra gdje tisuće ljudi sjedi u kontejnerima s malom djecom i na kiši, i na zimi, i na suncu, i tu skupljati političke poene, to Domovinski pokret ne radi. Znaš što sam da Bartolica naljutio pa izašao iz Sabora? Ne znam da se naljutio, vjerojatno ima nekog posla, pa ja nisam bio na glasanju, pa se nisam naljutio, nisam bio u Saboru, bio sam na sastanku nekom u gradu, ali Domovinski pokret je zauzeo stav da ćemo biti suzdržani zbog ljudi iz Banovine i iz Zagreba, normalno gdje 2 godine ljudi čekaju da se počne, da se krene sa obnovom.